2015. godine podignute su optužnice protiv 3230 osoba. U odnosu na ukupan broj istraga, optužnicom je završeno više od 82% predmeta. Sve to kaže glavni državni odvjetnik u nemogućim uvjetima za rad. Dva zamjenika koje sjede u sobi od 12 kvadrata uz gomile papira, što su zapravo spisi oko njih, ne omogućava adekvatan rad. Marija Jelkovac iz HDZ-a glavnom državnom odvjetniku zamjerila je nedovoljno brzo rješavanje postupaka protiv ratnih zločina. Obzirom na vremenski protek godina nakon završetka Domovinskog rata, smatram da smo tu trebali i mogli više. Goran Aleksić iz udruge Franak još je jednom ponovio da državno odvjetništvo ne postupa po odluci Ustavnog suda u slučaju promjenjivih kamatnih stopa banaka za kredite u švicarskim francima. Moramo imati u vidu da banke u Republici Hrvatskoj posluju i dalje nezakonito, a između ostaloga to je tako i zbog toga što institucije ne rade svoj posao u odnosu na njih. Izvješće o radu državnog odvjetništva za 2015. godinu na kraju nije ni prihvaćeno niti odbijeno, već primljeno na znanje. Dinku Cvitanu neobična praksa. Pa u suštini to je nešto novo. Do sad je bilo da se izvješće ili prihvaća ili ne prihvaća. Međutim, činjenica je da nigdje nije ni propisano da Sabor Republike Hrvatske treba glasovati o izvješću. Za predsjednika Odbora za pravosuđe primanje izvješća na znanje ne govori baš ništa. Arsenu Bauku ostaje nejasno jesu li vladajući iz HDZ-a i Mosta zadovoljni radom državnog odvjetnika ili ga namjeravaju smijeniti. Vladajuća većina nije definirala svoj stav niti oko toga koga će u Državno sudbeno vijeće, niti oko toga koga će u Državno odvjetničko vijeće, niti kakav imaju stav o izvješću državnog odvjetnika, pa sada malo onako improviziraju, evo tako bi to rekao. 2014. Dinko Cvitan došao je na mjesto glavnog državnog odvjetnika, a prije toga od 2009. obnašao je dužnost glavnog ravnatelja Državnog ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminala. Za njegova su mandata podignute optužnice i pokrenuti najveći procesi u hrvatskom pravosuđu, primjerice slučajevi INA MOL i FIMI Media protiv bivšeg hrvatskog premijera Ive Sanadera. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.